Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo učiti o zavisno složenim rečenicama. Za rad će vam biti potrebna bilježnica i olovka. Današnje ključne riječi su složena rečenica, zavisno složena rečenica, surečenice, uobičajen poredak, inverzija, umetnuta surečenica te vezničke riječi. Prije nego što uopće počnemo govoriti o zavisno složenim rečenicama, valja se prisjetiti što su to složene rečenice. Pogledajte ovu rečenicu i odredite mi predikat. Pretpostavljam da ste dobro odredili, predikat je čita. Ovo je jednostavna rečenica zato što se sastoji od samo jednog predikata. Složena rečenica se mora sastojati od najmanje 2 predikata da bi bila složena. Pogledajte sljedeću rečenicu. Marko piše bilješke. Odredite mi u ove rečenici predikat. Pretpostavljam da ste dobro odredili. Predikat je piše. Kako bismo ove dvije rečenice spojili u jednu složenu rečenicu, možemo to učiniti na 3 načina. Možemo to učiniti nizanjem, povezivanjem i uvrštavanjem. Nizanjem će nastati rečenični niz. Pogledajmo kako ćemo to učiniti. Marko čita roman nam je prva rečenica, Marko piše bilješke nam je druga rečenica. Što trebamo učiniti kako bismo ove dvije rečenice spojili nizanjem? Prvo trebamo ukloniti ovaj Marko i točku i zatim samo prepisati i dodati ono najvažnije, zarez. Ovako dobivena rečenica je rečenični niz. Jedna surečenica, Marko čita roman, i druga surečenica, piše bilješke, jedna o drugoj ne ovise, nezavisne su. I to je jedna vrsta nezavisno složene rečenice, rečenični niz. Povezivanjem nastaje nezavisno složena rečenica. Ponovno pogledajmo iste rečenice. Kako ćemo ove dvije rečenice spojiti povezivanjem? Tako što ćemo opet maknuti Marko i točku i dodat ćemo veznik. Nastala rečenica je nezavisno složena rečenica i to sastavna rečenica, što zaključujemo po ovom sastavnom vezniku i. Uvrštavanjem nastaje zavisno složena rečenica. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Marko čita zanimljiv roman. Pokušajte mi odrediti službu riječi u ovoj rečenici. Pretpostavljam da ste dobro odredili. Čita je predikat. Tko ili što čita, Marko nam je subjekt. Koga što Marko čita, roman je objekt. A ovo zanimljiv nam je atribut jer opisuje kakav je roman. Da bismo od ove rečenice stvorili zavisno složenu rečenicu, potrebna nam je još jedna rečenica. Od atributa ćemo stvoriti rečenicu s imenskim predikatom. Pomoći će vam pitanje kakav je roman. Pretpostavljam da ste dobro napravili, odgovorili ste roman je zanimljiv. Sada ćemo spojiti ove dvije rečenice. Marko čita roman i roman je zanimljiv. Spojili smo ih na način da smo prepisali Marko čita roman, dodali smo veznik koji i je zanimljiv, a izbacili smo ovaj roman da se ne ponavlja. Provjerimo jesmo li dobili složenu rečenicu. Podcrtajte mi predikate. Čita nam je prvi predikat, je zanimljiv nam je drugi predikat, koji nam je veznička riječ i zaista smo dobili složenu rečenicu. Marko čita roman nam je prva surečenica, koji je zanimljiv nam je druga surečenica. Prva surečenica je i glavna surečenica zato što može stajati samostalno,
a druga surečenica je zavisna surečenica zato što je uvrštena na mjesto atributa prve rečenice. Tako smo dobili zavisno složenu atributnu rečenicu. Pogledajmo kakav može biti poredak surečenica u zavisno složenoj rečenici. Napisat ću zadaću kad pospremim sobu. Pokušajte odrediti predikate i zaokružite vezničku riječ te odredite granicu između surečenica. Nadam se da ste dobro učinili, naime prvi predikat je napisat ću, pospremim je drugi predikat, ovdje nam je granica između surečenica jer nam je veznik kad. Napisat ću zadaću je glavna surečenica, a kad pospremim sobu je zavisna surečenica. Prepoznajemo to upravo po ovom vezniku. Ovakav poredak je uobičajeni poredak surečenica, jer je glavna surečenica na prvom, a zavisna na drugom mjestu. Kad pospremim sobu, napisat ću zadaću. Pokušajte sad učiniti isto. Odredite predikate, odredite granicu surečenica i zaokružite vezničku riječ. Vjerujem da ste dobro odredili, naime ovdje nam je granica između surečenica, kad nam je veznik koji je došao na početku rečenice i primijetite zarez koji je vrlo bitan. Ovakav poredak zavisne pa onda glavne naziva se obrnuti poredak surečenica ili inverzija i kod takvog poredka moramo pisati zarez. Lakše će vam biti prepoznati ovakav poredak po tome što je veznik na početku rečenice. Pogledajmo treću rečenicu. Napisat ću kad pospremim sobu zadaću. Što primjećujete? Primjećujete da zapravo imamo dva zareza. Prvi dio glavne je napisat ću, a zadaću je drugi dio glavne surečenice. Kad nam je naravno i dalje veznik i kad pospremim sobu nam je zavisna surečenica koja je zapravo umetnuta unutar glavne surečenice. Primijetite i kada imamo takav poredak moramo pisati dva zareza kako bismo odvojili zavisnu surečenicu od dijelova glavne surečenice. Pokušajte i vi prepoznati poredak surečenica u sljedećim rečenicama. Kad pojedem sladoled, odigrat ću igru. Napravit ću kolač koji je odličan. Sutra ću, kad se probudim, napisati zadaću. Primijetite da ova rečenica počinje veznikom. Imamo zarez. Ovo je obrnuti poredak ili inverzija. U drugoj rečenici nemamo zareza i ovo je uobičajen poredak jer imamo prvo glavnu, a zatim zavisnu surečenicu. Treća rečenica, kao što ste vjerujem pretpostavili, je umetnuta surečenica. Pogledajmo koje sve vezničke riječi mogu biti u zavisno složenim rečenicama. Proučimo sljedeće rečenice. Želim znati tko je to rekao. Nisam vidjela kamo je ptica odletjela. Čula sam da ćemo sutra pisati test. Nakon što pojedeš ručak, dobit ćeš sladoled. Zadatak je sljedeći. Pokušajte podvući predikate, odvojiti granicu između surečenica i zaokružiti vezničke riječi. Želim znati nam je prvi predikat. Je rekao nam je drugi predikat. I to je naravno jedan predikat, je rekao. Ovdje nam je granica između surečenica, a tko nam je veznička riječ. Što je tko po vrsti riječi? To nam je odnosna zamjenica. Sjetimo se tko, što, koji, čiji i tako dalje.
Druga rečenica, prvi predikat nam je nisam vidjela. Drugi predikat nam je odletjela. Ovdje nam je granica između surečenica, a kamo nam je veznička riječ. Što je kamo po vrsti riječi? Vjerujem da su mnogi pogodili prilog. Treća rečenica, čula sam nam je prvi predikat. Ćemo pisati nam je drugi predikat. Ovdje nam je granica. Zaokružit ćemo veznik i to je po vrsti riječi veznik. Pojedeš nam je prvi predikat. Dobit ćeš nam je drugi predikat. Ovdje nam je granica, primijetimo to zbog zareza. A nakon što nam je veznička riječ, zapravo vezničke riječi. I tu možemo vidjeti da vezničke riječi mogu biti i skup riječi, a ne samo jedna riječ. Vezničke riječi nam tako mogu biti odnosna zamjenica, mogu biti prilog, mogu biti veznik, a mogu biti i skup riječi. Hvala na pažnji.